Znaš ti kako je ovdje. Hercegovina, tvrda, al sveta zemlja, gdje kamen pamti, a narod ne zaboravlja ni Boga, ni svoj dom. Znaš ti kako je ovdje. Nije lako, nije nikad ni bilo, ali ima nešto što se svake godine u nama iznova dogodi. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, nek gori ovaj badnjak za sve što nas drži skupa. I zato, tko god zna što znači vratiti se i tko to tek želi upoznati, neka dođe 13. prosinca u Hrvatski dom hercega Stjepana Kosače u 19 sati. Vidimo se na Gradu s ljubavlju, tradicionalnom božićnom koncertu Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Sveti Ante Cim iz Mostara. Sačuvajmo ono što nam je ostavljeno.